U Sarajevu je danas zasjedao Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Na sjednici je sudjelovala i izaslanica Lidija Bradara. Ona je gošća večerašnjeg dnevnika. Gospođo Bradara, dobrodošli u dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala lijepa. Pozdrav vama i svim gledateljima Radio televizije Herceg Bosne. Evo, Dom je danas usvojio prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o sustavu državne pomoći u BiH. To je usvojeno. Međutim, dosta stvari nije usvojeno. Između ostalog, na današnjoj sjednici nije usvojeno posebno izvješće o nacionalnoj i spolnoj strukturi zaposlenih u policijsko-sigurnosnim agencijama u BiH. Zašto? Pa, inače, već u zadnjih par sjednica i ono o čemu mi stalno govorimo da ne postoji ta jasna parlamentarna većina, jer parlamentarna većina se niti u Domu naroda ne ponaša najčešće kao parlamentarna većina. Nažalost, to izvješće nije usvojeno, iako je bilo jako puno rasprava i usvojen je zaključak koji je bio jako dobar da se žurno vijeće ministara treba preispitati stanje u policijskim strukturama u Bosni i Hercegovini i da treba to prilagoditi sukladno ustavu i zakonu kako nacionalno, tako i spolno, jer zaista postoje agencija. Mislim, to je izvješće bilo 2017. godine i izvješće obnusmena, ali ja mislim da je stanje 2020. još gore i mi smo imali želju da se to žurno krene u izmjenu. Zaključak je prošao, nažalost izvješće nije prošlo, budući da mi konstantno imamo problem oko glasovanja, klubovi glasuju po savjesti i nema tog jasnog dogovora da se oko svega izjašnjamo kao parlamentarna većina i ne postoji ta prohodnost. Tako da, evo, ja se nadam da će kod sljedećih izvješća to biti drugačije. Isto je tako jako puno izvješća palo. Neka su bila danas i u drugom čitanju, ali evo, to je naša stvarnost, to je ono o čemu mi stalno govorimo, da ne postoji parlamentarna većina, da se evo, svi ponašaju onako poprilično svatko na svoj način. Mi uglavnom iz našeg kluba nastojimo da sve materijale i sve ono što dolazi pred nas promatramo sa stanovišta interesa hrvatskog naroda i tako se i ponašamo i tako glasujemo. Gospođo Bradara, je li ovo trenutak i da se ponovo otvori pitanje nacionalne strukture i drugih državnih agencija, posebice što često imamo priliku čuti bošnjačke političare koji kažu da Hrvati imaju više pozicija nego što je to zakonima propisano. A ako se sjetimo želje da se napravi katalog svega što Hrvati u BiH imaju, s njima se slaže i Valentin Incko, visoki predstavnik Međunarodne zajednice u BiH. A suština je da to je ono o čemu stalno govorim, to je da se svi čitaju zakone onako kako im u određenom trenutku odgovara, svi tumače popise kojim, a ja sam najbolji svjedok kako je nekome popis od 91. dobar kad mu treba, pa mu onda dobar popis iz 2013. godine. Ovi podaci su još katastrofalniji kad se uzme popis iz 1991. godine. Tako da mi smo svjesni stanja na terenu i upravo je to ono što je naš osnovni problem, što neki misle da nam nešto trebaju dati, pogotovo na razini Bosne i Hercegovine. Mi smo jedan od tri jednakopravna naroda i tako trebamo biti zastupljeni uz onu klauzulu proporcionalne zastupljenosti i ima pozicija, ima agencija gdje jako, jako puno nedostaje kadrova iz reda hrvatskog naroda i nastojat ćemo to popraviti u svakom slučaju. I naša pitanja danas su bila uglavnom vezana za takve. Ne možemo se ponašati prema pojedinim institucijama kao da su one naše i da pojedine stranke, evo recimo i Stranka demokratske akcije, se ponaša kao da je ovo nekom nešto treba dati. Mi Hrvatski u Bosni i Hercegovini ne tražimo ništa što nama ne pripada. Mi smo jednako prava narod u Bosni i Hercegovini, bar po Ustavu, i želimo ta sva svoja prava crpiti do kraja. Odnosi između HDZ-a, BiH i SDA odavno nisu bili loši. Kako raditi u takvim okolnostima? Kako donositi važne odluke kad većina na državnoj razini de facto više i ne postaje? Pa ja mislim da je pitanje svih većina na svim razinama, kako se nama, budući da mi često imamo izbore u Bosni i Hercegovini, kako nikad ne završimo te osnovne probleme koje imamo u Bosni i Hercegovini, tako nam, kako se primiče kampanja, tako se ti odnosi naruše. Ono što je osnovni problem, ako imate partnere koji ne žele razgovarati, dogovarati, onda je u Bosni i Hercegovini nemoguće bilo što napraviti.
ne može nitko nikome nešto nametati u ovom trenutku. Za sve što se treba donijeti neka odluka, pogotovo evo recimo najbolji primjer je Dom naroda, da bi bilo što prošlo, pa i dnevni red ili bilo koja točka dnevnog reda, mora postojati želja za razgovorom, mora postojati želja za konsenzusom i onda neke stvari mogu se dogovoriti, mogu se i značajni projekti i sve ono što želimo izrealizirati u Bosni i Hercegovini može se postići. Ako imate potrebu da nametnete drugima neka rješenja, naravno da u ovom trenutku Bosni i Hercegovini to ne može. Je li izbor članova Središnjeg izbornog povjerenstva bila kap koja je prelila čašu za HDZ BiH? Ma u svakom slučaju izbor članova Središnjeg izbornog povjerenstva i niz točaka koje su prošle na jedan čudan način u nekoj parlamentarnoj većini koja je evo tako fluktuirajuća, za koju nikad ne znate u kojem pravcu ona ide, ali ono što zaista jeste prelilo kap jeste izbor članova Središnjeg izbornog povjerenstva, o čemu mi stalno govorimo, koji je nezakonit, neustavan, nisu ispoštovane procedure i to je ono što nas u ovom trenutku i inače nas uvijek zabrinjava kada se ne provode procedure koje su propisane zakonom. Članove Središnjeg izbornog povjerenstva su izabrani iako je bio raspisan natječaj, iako je trebalo provesti proceduru i mi ne sumnjamo da bi ta neka parlamentarna većina ovo sa što je napravila, budući da se to samo događa u zastupničkom domu, mogla to napraviti i da su proveli procedure. Međutim, oni su po svaku cijenu htjeli to uraditi ad hoc i tu je naravno niz problema koji će nastati i koji nastaju sa ovakvim nezakonitim i nelegalnim Središnjim izbornim povjerenstvom koje je izabrano bez ikakvih kriterija, bez provedene procedure, tako da to baca sjenu na cijeli proces, na sve odnose, a u stvari demokratski proces je vrhunski proces u jednoj zemlji i tu ne bi smjelo biti nikakve mrlje od samog početka tog demokratskog procesa, jer znamo da Središnje izborno povjerenstvo treba raspisati, organizirati, provesti, kontrolirati izbore i na kraju ih proglasiti. I sad kad vi imate Središnje izborno povjerenstvo koje je izabrano na takav način, maltene s ulice, onda se postavlja pitanje kakav će nama biti demokratski proces i kakvi će biti uopće ti izbori. Mnogi su mišljenja kako su ova imenovanja priprema za naredne opće izbore i preuzimanje kontrole bošnjačkih stranaka nad klubom hrvatskih izaslanika u Domu naroda Federacije. Dijelite li takva razmišljanja? Pa naravno, taj proces traje, to je jedna duga, duga želja i sve dok je ovakav izborni zakon, dok je Ustav Bosne i Hercegovine ovakav, dok imate sastav neprovedene presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, naravno da će svi koristiti mogućnosti da to provedu do kraja. Fahrudin Radončić izašao je iz vijeća ministara pa je mjesto ministra sigurnosti ostalo upražnjeno. Bakir Izetbegović, predsjednik SDA, je jučer izjavio da Ministarstvo sigurnosti treba dobiti čelnog čovjeka, a da se tek nakon toga treba krenuti u imenovanje direktora SIPE, Uprave za neizravno oporezivanje, Regulatorne agencije za komunikacije itd. Je li nas ponovno čeka trakavica oko popunjavanja vijeća ministara? Pa vi nikad ne znate na bosansko-hercegovačkoj političkoj sceni kako će se neke stvari odvijati. Meni je osobno žao što je gospodin Radončić napustio mjesto ministra sigurnosti, jer nama treba stabilna Bosna i Hercegovina, koliko toliko. Dugo smo čekali ovo vijeće ministara i sada već imamo najavljenu, u stvari moramo imati rekonstrukciju i to naravno usporava sve moguće procese u Bosni i Hercegovini. Evo vidjet ćemo kako će izgledati ti dogovori i hoće li postojati ta parlamentarna većina koja će to na takav način podržati. I za kraj ovog razgovora upit, kako komentirate aferu respiratori i neviđen pritisak na pravosuđe, prijetnje smrću glavnoj tužiteljici Gordani Tadić? Pa ja smatram da nama kao najmalobrojnijem narodu u Bosni i Hercegovini, uvijek sam se za to zalagala, treba red, trebaju uređene institucije, trebaju nam uređeni procesi, treba nam da pravosuđe kao i sve druge institucije rade svoj posao neometano, nesmetano i ovaj strašni pritisak koji se dogodio, to je nešto što je nama
u najmanju ruku čudno. Način na koji su pojedine stranke sebi dopustile i pojedinci da vrše pritisak na pravosudne institucije, na istražne organe, je zaista nedopustiv i mislim da bilo tko da je reagirao na takav način imao bi najmanju ruku opomenu, ali evo mi smo bili svjedoci da niti međunarodna zajednica, niti oni koji su radili reformu pravosudnog sustava u Bosni i Hercegovini na to nisu reagirali. Ja se nadam da će istraga biti završena, da će pojedinci koji su zloupotrijebili nesreću ljudi, koji su na ovakav način kroz sam taj proces i donošenje odluke o samom proglašenju prirodne nesreće pa do samog kraja kada su rekli da to više nije prirodna nesreća, iako smo imali zakon o sprječavanju zaraznih bolesti koji itekako prepoznaje i ovu bolest koja nas je zadesila, mogli smo i kroz njega provesti cijeli taj postupak s tim što bi onda neki drugi ljudi bili najvažniji u tom procesu, ali to sad u ovom trenutku je manje važno. Najvažnije je da se svi građani u Bosni i Hercegovini sačuvaju bolesti, a da institucije države rade svoj posao i nadam se da će ga dovesti do kraja. Gospođo Bradara, hvala vam što ste bili gošća Dnevnika televizije Herceg Bosne. Hvala vama i pozdrav svim našim gledateljima.